Ukoliko u Ukrajini dođe do veće eskalacije nemira, može se očekivati i smanjenje izvoza bosansko-hercegovačke robe, usluga, prevoza kao i izvođenja građevinskih radova u toj državi. Od proizvoda koje smo izvozili, najviše je bilo lijekova. Bosna Lijek tako bilježi pad izvoza i pojašnjavaju da je trenutno najveći problem što je ukrajinska valuta grivnja od početka ove godine izgubila 40% vrijednosti u odnosu na euro. Vanjsko-trgovinska razmjena između Bosne i Hercegovine i Ukrajine prošle godine iznosila 40 miliona maraka. Lani je iz BiH izvezeno robe u vrijednosti 21 milion maraka, dok je u 2012. izvoz u tu državu iznosio 19 miliona. Posmatrajući strukturu izvoza, u prošloj godini preko 50% izvezene robe se odnosilo na lijekove. Bosna Lijek je na tom tržištu prisutan od 2003. sa 20 proizvoda i sa više od 40 zaposlenih saradnika. 2013. su izvezli robe u bruto vrijednosti veće od 10 miliona maraka. Ukrajina je prema prometu Bosna Lijekovo drugo najveće izvozno tržište, ali osim lijekova tamo izvozimo i naftne derivate, ulja, obuću, dijelove za mašine, proizvode od aluminija i električnu opremu. Na spisku su čak i hladnjaci kao i brodske dizalice. Šta nas čeka u dogledno vrijeme? Koliko mogu u ovom trenutku da procijenim, cijela Evropska unija je veoma zabrinuta jer ova kriza prijeti njihovoj postrecesijskom oporavku. Bosna i Hercegovina u svemu tome jeste kolateralna šteta. Na sreću, prema podacima koje ja onako okvirno poznajem, mi nemamo veoma aktivan odnos sa Ukrajinom u smislu izvoza ili spoljnotrgovinske aktivnosti, ali postoji određeni broj građevinskih firmi koje su aktivne tamo i postoji određeni iznos izvoza i sigurno će to doći u pitanje. To je već vidljivo, kazali su nam iz Bosna Lijeka. Navode kako su njihove isporuke smanjene u odnosu na planirane. Najveći problem predstavlja pad vrijednosti ukrajinske valute grivnja u odnosu na euro. Ilustracije radi, u odnosu na početak ove godine grivnja je izgubila preko 40% svoje vrijednosti. Zato je poslovanje za strane kompanije u Ukrajini, uključujući i naše, otežano. Ovo je situacija vrlo slična ono iz vremena arapskog proljeća, navodi profesor Čičić. Pojevremeno u Libiji mi smo izgubili preko milijardu eura poslova. Više od 1000 ljudi je praktično ostalo bez posla u onom trenutku, jer sad se vrlo teško vraćaju. Mislim da Ukrajini taj obim poslovanja manji. Osim što tamo izvozimo, i Ukrajina je prošle godine u BiH uvezla robe u vrijednosti približno 19 miliona maraka. Uvozili smo kameni ugalj, koks, krompir, ali i neke orašaste plodove.